Hvala lijepo Mateju, još jednom svima skupa dobar dan, sve najbolje u 2023. godini. Zahvaljujem na dolasku na ovu tiskovnu koja je sazvana u povodu, prigodnom povodu ispraćanja 2022. i naravno ove nove 2023. a uoči 15. siječnja obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske koje proslavljamo i obilježavamo u nedjelju. Naravno, uz to u nedjelju obilježavamo i mirnu reintegraciju istočne Hrvatske, odnosno Hrvatskog Podunavlja u ustavnopravni poredak Republike Hrvatske. Ono što je zanimljivo, što većinu zapravo hrvatskih građana brine i što treba istaknuti je, jesu nekoliko okolnosti, nekoliko bitnih stvari, to je da, nažalost, 2022. završavamo i kroz listopad i kroz studeni sa rekordnom inflacijom u Republici Hrvatskoj od kad je Republike Hrvatske, dakle od kad Državni zavod za statistiku provodi statistička mjerenja, imamo rekordnu inflaciju, dakle 13,5% za studeni. Kad se uzme u obzir, to je opća inflacija, kad se uzme u obzir oni najnužniji proizvodi, dakle hrana, piće i troškovi stanovanja, te stope su na razini 20%, znači jedan neviđen udar do sad u Republici Hrvatskoj na životni standard građana. Nažalost, Vlada Republike Hrvatske, premijer Andrej Plenković su nas cijelo vrijeme uvjeravali suprotno kako do povećanja i rasta cijena neće doći, kako životni standard naših umirovljenika, radnika i svih građana Republike Hrvatske zapravo je super, zapravo raste i kako povezano sa tim uvođenje eura će biti nešto što će nas dodatno učvrstiti, stabilizirati, učiniti poslovanje povoljnijim i to je razlog zašto trebamo uvesti euro. Nažalost, hrvatskih građana, a to mi je kao i Domovinskom pokretu na prvom mjestu, ali vjerujem nažalost i gospodina Andreja Plenkovića, ne znam koliko ste pratili vijesti, ali neki od vaših kolega su objavili komentar premijera Poljske na temu uvođenja eura. Dakle, radi javnosti ću reći za one koji nisu čuli da je premijer Poljske uzeo Hrvatsku kao primjer kaosa vezano za porast cijena i uvođenje eura, gdje je premijer Poljske ocijenio da i žestoko se protivi uvođenju eura u Poljsku sa tvrdnjom da Poljska ne može biti zato spremna dok ne pređe barem polovicu prihoda prosjeka EU-a, što sada nije trenutak, i pozivajući se na činjenicu da je velika stopa inflacije, da će uvođenje eura samo pogoršati i ovakvu tešku situaciju. Nažalost, od predsjednika Vlade Republike Hrvatske, Andreja Plenkovića, od guvernera Hrvatske narodne banke, gospodina Vujčića, koji su bili zaduženi braniti integritet hrvatske države, integritet hrvatske kune, mi smo svjedočili jednoj bezočnoj kampanji u kojoj je utrošeno 24 milijuna kuna bez PDV-a da bi se promovirao euro kao naš novac. Ja moram reći da mi je žao, jer euro ne može biti hrvatski novac. Euro može biti europski novac, ali hrvatski novac i novac svakog Hrvata je hrvatska kuna. Volio bih da su dali barem jednaku šansu i tih 24 milijuna, jednako tako i drugoj strani, odnosno na stranu hrvatske kune. I danas svjedočimo onome što su nas uvjeravali mjesecima da neće doći do porasta cijena, do poskupljenja, jer eto, Europa i integracija u Europu na način da se odričemo mehanizama suvereniteta i samostalnosti je nešto što mora biti. Vidjeli smo na primjeru Poljske da ne mora biti. Podsjetit ću vas, ukoliko HNB nije dužan bio braniti kunu kao valutu, tko je? Nažalost, danas od 1.1. i to vam je novost za one koji ne znaju, Hrvatska narodna banka više nije samostalna institucija, ona je poslovnica u sklopu Europske središnje banke. Guverner Hrvatske narodne banke je službenik, činovnik te Europske središnje banke i da, njemu je od 1.1. plaća otišla gotovo tri puta gore.
jer to u kontekstu 15. siječnja i 31. godine hrvatske neovisnosti, odnosno međunarodnog priznanja, jer to ono za što smo se borili, što su sanjale generacije, jer smo zato stvarali državu. Jer nam težak bio stijeg i teret hrvatske kune, hrvatske nacionalne valute. Što je sljedeće na redu? Hrvatska vojska, hrvatska država, zastava. Hoćemo li argumentima da je stabilnije okruženje i da su nam bolje šanse, hoćemo li tu logiku primijeniti na hrvatsku nogometnu reprezentaciju sutra? Jel možete zamisliti gospodina Dalića kako kaže, ma veće šanse imam sa europskom reprezentacijom, ajmo mi se odreći hrvatske reprezentacije i nastupiti kao europska reprezentacija. Globalistička politika koju provodi Andrej Plenković je došla samo u jednom djeliću na naplatu. Ukoliko hrvatski građani očekuju u 23. da će im biti bolje, neće nam biti bolje. Zašto nam neće biti bolje? Zato što smo se odrekli kroz godine prvo financijskog sektora institucija, zatim tvrtki koje redovno gasimo, pa energetskog sektora, vidjeli smo rafinerija Sisak, sirova nafta prema Mađarskoj. Odrekli se svoga sela, ništa više ne proizvodimo i danas imamo situaciju da je hrana najskuplja u Republici Hrvatskoj, skuplja nego u Sloveniji, ako se neko poziva na to da smo mala država, pa evo Slovenaca je 2 miliona 200 tisuća, pa i opet tamo su artikli jeftiniji 10 od 8 u zadnjim analizama. Znači, odrekli smo se korak po korak sebe, svoje države, svojih ljudi, sve nas je manje, zato su krive politike, politike globalizma, politike koju danas reprezentira i provodi gospodin Andrej Plenković i njegova vlada, međutim, ruku na srce, te politike je netko odabrao da nas vode. Svi vi koji ste to odabrali, ali i mi koji nismo, snosimo danas teret toga, nemojmo se nadati dok vodimo takve politike da će nam biti bolje, jer nažalost neće. Do onog trenutka dok se ne okrenemo sebi, svojim ljudima, svojoj proizvodnji, svome selu, svojoj pameti i na primjeru onoga što smo baštinili kroz tradiciju, na primjeru hrvatske nogometne reprezentacije, ali i drugih sportaša koji pokazuju vjeru, koji pokazuju goropadnost, koji pokazuju emociju ljubav prema svojoj državi, prema svojoj domovini, svom narodu. Tu je naša snaga i jedino tu možemo crpiti izlaz iz ove situacije. Naravno, na temelju toga graditi dobre odnose i sa svima drugima i biti dijelom Europske unije, ali kao suverena i snažna država.